pregovori iduće do prečasnika? To ćemo sve, dakle, do sredine idućeg tjedna, srijede, ovoga ćemo se očitovati kako smo obećali sindikatima i onda ćemo temeljem toga sve znati. Dobro, samo još kakvom slučaju jedna rečenica Vidima Ribića koji je rekao danas i neki dan, nama nije rasla plaća od siječnja, nama nije rasla plaća godinu dana. Mi smo o tome dosta razgovarali proteklih, ovoga, dakle ne samo ta jedna rečenica, čitav niz rečenica i kolega Ribić i svi ostali članovi pregovaračkih odbora, kako javnih, tako i državnih službi, to ću posebno opet apostrofirati, obzirom da nekako uvijek ispada da prvo odradimo sastanak sa javnima, potom sa državnima, dakle jednaki status svi imaju i tu prije svega moram reći vis-a-vis dvaju reprezentativnih sindikata, policijskih službenika, onda koji između ostaloga pregovaraju za sve državne službenike, svi imaju jednaki status u očima nas kao vladine strane. Ta rečenica, dakle, tu su između ostaloga sve lako provjerljivi fakti u smislu kada je zadnji put rasla osnovica, koliko je rasla u razdoblju zadnjih godinu dana, prije toga, kad su bili porasti. Ja gospodin Ribić pretjeruje, nije rekao nama plaća nije rasla 5 ili 10 godina, nama plaća nije rasla godinu dana. Pa njega najbolje pitajte da on prokomentira svoje rečenice, da ja sad ovdje ne komentiram. Svi dobro znamo kad su osnovice bile korigirane, u kojim okolnostima, u smislu datuma, kada, koliko je povećanje bilo ostvareno. Dobro, evo. Hvala.